A epidemiološke mjere, manje turista i ograničenje broja posjetitelja ove godine nacionalnim parkovima u Hrvatskoj nisu donijele gužve. Priroda je odahnula, ali oni koji slažu budžet za očuvanje prirodnih ljepota su zato u problemu. Svima su drastično pali prihodi. U netipičnoj sezoni Plitvice nisu više najposjećeniji hrvatski nacionalni park. Koji je preuzeo prvo mjesto zna RTL-ova reporterka Nikolina Radić. Došli su uživati u zelenilu i bistroj vodi ispod slapova, naučili da alge i diatomejec stvaraju kisik u vodi i pomažu graditi sedru, a onda su sjeli predahnuti uz domaću pancetu i pršut. Sve miriše vrlo je dobro. Došli smo s planinarske ture i dobro je kratko predahnuti prije nastavka obilaska. Uzimamo brod i idemo na otok Visovac. A do otočića nasred Krke, poznatog po stoljetnom pranjevačkom samostanu, s Roškog slapa od ovog se ljeta može doći s dva nova električna katamarana. Ta je ruta utemeljena još 1912. godine i ove godine obnovljena. Pranjevci su, kažu, navikli na turiste i suživot s posjetiteljima. Vodiči svi upozoravaju da se tu održava tišina i stvarno turisti bilo otkuda se pridržavaju toga. Ponekad neko od naših ovako dopliva na otok ili nešto, ali to sve domaći. A mislim, to je opet normalno. U nacionalnom parku na Krškoj rijeci ove godine ipak bilježe rekord. Po broju posjetitelja u srpnju i prvoj polovici kolovoza u odnosu na isti period prošle godine svi nacionalni parkovi su pali. U netipičnoj sezoni Plitvice više nisu najposjećenije. Sveukupno najviše posjetitelja ima nacionalni park Krka. Brijuni su na lanjskih 83%. Mljet bilježi drastičan pad posjetitelja i ne toliko velik pad plovila za razliku od Kornata gdje se ulaznice naplaćuju isključivo po brodu. Svim nacionalnim parkovima prihodi su pali uglavnom za 70 do 80%. Pad prihoda je značajnije veći u odnosu na prethodnu godinu do današnjeg dana. Mi smo za sad ostvarili samo 35%. Prihoda, tako da definitivno sigurno će se odraziti i na lokalnu zajednicu, na sve one koji se naravno oslanjaju na nacionalni park. Kupnjom ulaznice, poručuju s Krke, ulaže se u zaštitu prirode, pa posjetitelje i turiste od sada radije zovu čuvarima prirode.